Sačekali smo par trenutka da se malo proslave nogometaši Slavonije, a sada bi trebalo učiniti i dodjela nagrada, odnosno priznanja. Vidim da su nam suci ovdje, oni bi trebali dobiti dakle pakete. Glavni sudac utakmice gospodin Dobras Alen, prvi pomoćnik Rebić Oliver, drugi pomoćnik Vuković Kristijan, četvrti sudac Crnović Slaven, kao i delegat Crnović Tihomir, svi iz Požege. A njima će nagrade uručiti i gospodin Zdravko Novak i gospodin Mazarik Jozo, članovi izvršnog odbora Nogometnog saveza Požeško-slavonske županije. Molim je nogometaše Nogometnog kluba Slavija da dođu i da prime srebrne medalje kao finalisti županijskog nogometnog kluba. A njima će srebrne medalje uručiti gospodin Josip Solić, član izvršnog odbora Nogometnog saveza Požeško-slavonske županije i dopredsjednik Nogometnog kluba Papuk. NK Slavija Pletenica, dođite po svoje medalje, molim vas. Jedan pljesak molim za nogometaše NK Slavija iz Pletenice. Evo ja skroz snimam. Evo kako smo i rekli, srebrne medalje uručit će gospodin Josip Solić, član izvršnog odbora Nogometnog saveza Požeško-slavonske županije i dopredsjednik Nogometnog kluba Papuk. Čestitamo im na ovom uspjehu. Molim gospodina Zdravka Novaka, člana izvršnog odbora Nogometnog saveza Požeško-slavonske županije, da ekipi NK Slavija uruči priznanje za sudjelovanje u finalu Nogometnog kupa
Županijske rukometne kupa Požeško-slavonske županije. Zapjevajte, Inati se Slavonio. Zašto Inati se Gospodin Novak Slavonio? uručio igračima NK Slavije njihovu paketu. Ok, sad bih zamolio gospodina Tomislava Čabraju, dopredsjednika Nogometnog saveza Požeško-slavonske županije, da pobjednicima kupa za ovu godinu 2018-19 nogometašima NK Slavonije iz Požege podijeli zlatne medalje. Evo i mala Abramović koji dobio svoj novi papresak i za nju. Kapetan se oprostio, a oni će biti neki nasljednik iskore. Dela poradka o tome. Ljubio Marijan. A ima već sina, evo to nisam obavješten. Duje drži medalje, ne mora u Duju. Podignemo još ovo. Ne mora u Duju, samo ne pogledam da jezikuje i da sam skiraju. Ne skiraju. Ok, hvala ti, ništa samo. I evo gospodin Čabraja uskoro završava svoju dužnost, čast i obavezu i podijelio svim igračima i članovima vodstva kluba NK Slavonije zlatne medalje. A sada će uslijediti najsvečaniji trenutak, pa molim predsjednika Županijskog nogometnog saveza Požeško-slavonske županije, gospodina Dragu Lucića, da pobjednicima ekipi NK Slavonija iz Požege uruči i svečani pehar. Njega će primiti kapetan ekipe Mario Majstorović. Molim vas, jedan veliki pljesak i za Slavoniju i za Slaviju. Zahvaljujem se svima vama koji ste došli.